Draga djeco, Draga djeco, učitelji, profesori, gosti, dobro vam večer i dobrodošli na 58. reviju Hrvatskog filmskog stvaralaštva djece, veliko slavlje hrvatskog dječjeg filma. Ova dječja filmska putujuća karavana svake godine održava se u drugome gradu. Nakon prošlogodišnje avanture u Sisku, ovogodišnja avantura očekuje nas u posebnim uvjetima, djelomično u Malome Lošinju, a djelomično online. Revija je mjesto gdje se 4 dana gleda, priča i živi film. Mjesto gdje se zvijezde upravo vi, mali redatelji, glumci, snimatelji, scenaristi, animatori i montažeri. Zato uživajte u onome na čemu ste godinu dana naporno radili. Zaslužili ste. Reviju su kao središnje slavlje hrvatskog osnovnoškolskog filma podržale brojne državne i lokalne institucije. Tako reviju već godinama podupiru Hrvatski audiovizualni centar i Hrvatska zajednica tehničke kulture. S obzirom da je posebnost revije da se svake godine održava na novoj lokaciji, jako je bitna i potpora lokalne zajednice, te se ovom prilikom zahvaljujemo gradu Malom Lošinju i Primorsko-goranskoj županiji na domaćinstvu. Zamolila bih zamjenika gradonačelnice Maloga Lošinja, gospodina Antu Nedića, da nam se obrati s nekoliko riječi. Hvala lijepa. Evo, poštovane dame i gospodo, draga djeco, dragi gosti, sve vas želim pozdraviti u ime grada Malog Lošinja, zaželjeti vam toplu dobrodošlicu. Evo, danas na Lošinju nije bilo više, nadam se da naši gosti su imali lijepo vrijeme i da su uspjeli barem dio ugođaja i atmosfere našega grada i osjetiti. Evo, ja bih u ime grada pohvalio dakle sve organizatore na organizaciji, znači i ovim epidemiološkim uvjetima, dakle da se ova priča nastavi i dalje. Želio bih čestitati svima onima koji su svoje filmove napravili, koje ćemo imati prigodu večeras vidjeti, ali kao što smo čuli, dakle, imat ćemo prigodu vidjeti i ostatak, dakle, materijala online kroz narednih par dana. Ili, ne znam, nisam informiran, možda čak i duže. Evo, ja neću dužiti, želio bih još jedan put vas zaželjeti toplu dobrodošlicu i uživajte u kreativnosti naših učenika. Evo, hvala vam lijepo. Naš domaćin u ovom prekrasnom kinu je Pučko otvoreno učilište Mali Lošinj, te bi zamolila voditelja kina Vladimira Nadzora Dušana Sklepića da nam se obrati s nekoliko riječi. Dobro večer našim posjetiteljima, našim dragim gostima. Evo, Pučko otvoreno učilište ima na neki način dugogodišnju tradiciju i strategiju da je orijentirano prema mladima i svi naši programi su na takav način rađeni. I zbog toga nam je izuzetna čast i sreća zapravo što možemo ugostiti ljude koji cijeli svoj život i trud ulažu u to da probude mlade, da mladi budu glasni i da nam ne hodaju maleni ispod zvijezda. Evo, sve vas lijepo pozdravljam još jednom i želim da svi skupa uživamo u našoj budućnosti. Hvala. U suorganizaciji revije veliku ulogu odigrala je osnovna škola Marije Martinolića. Učenici osnovne škole Marije Martinolića su uključeni u rad malog žirija, a ovaj tjedan obilježen je radionicom dokumentarnog filma i radionicom animacije Pjeska, u kojima s jako puno žara sudjeluju mali filmaši iz osnovne škole Marije Martinolića. Molimo ravnateljicu osnovne škole Marija Martinolića Olivelu Franko da nam se obrati s nekoliko riječi. Dobar večer, poštovani uzvanici i gosti, poštovani učitelji, djeco, natjecatelji, suorganizatori ove revije i članovi žirija. Želim vam u ime učenika i djelatnika osnovne škole Marija Martinolića srdačnu dobrodošlicu na 58. reviju dječjeg filmskog stvaralaštva.
Tijekom ovog tjedna družili smo se kroz radionice i djelatnici Hrvatskog filmskog saveza su svojom pozitivnom energijom i ljubavlju prema filmom probudili kod naše djece veliku motivaciju i interes za medijsku kulturu, napose za film. Nadam se da će ta iskra koja se zapalila kod naših učenika iskriti i dalje i da će stvoriti mnoge filmske proizvode naših učenika u narednim godinama. Pozdravljam jednako tako sve natjecatelje i njihove mentore koji su poslali svoje uratke na ovu reviju. Iako smo se trudili i željeli biti dobri domaćini i ugostiti ih ovdje u Malom Lošinju, to nismo bili u mogućnosti, ali virtualno oni su ipak s nama kod nas doma. Stoga svima želim iskrenu dobrodošlicu na ovu reviju, puno uspjeha u radu i puno iznenađenja i pozitivnih kritika prilikom dodjele nagrada. Sretno svima! Hrvatski filmski savez, najčvršća stijena revije posljednjih 57 godina, trudi se da upravo svake godine neku novu lokaciju filmski oživimo i dovedemo mlade filmaše u udaljene dijelove Hrvatske. Molimo gospodina Matka Burića, v.d. tajnika Hrvatskog filmskog saveza, da pozdravi sve prisutne. Dobar dan. Dobrodošli na 58. reviju Hrvatskog filmskog stvaralaštva djece u Mali Lošinj. Drago mi je da vas mogu pozdraviti u ime Hrvatskog filmskog saveza. Evo, inače bi ova dvorana bila puna djece iz cijele Hrvatske, mladih filmaša. Ove godine imamo malo promijenjeno izdanje. Oni nas, nadam se, svi prate sad iz svojih domova i toga svega. Revija je inače zamišljena kao jedno mjesto susreta, kao mjesto druženja, kao mjesto učenja, kao mjesto upoznavanja drugih, drugačijih načina. Revija je također mjesto na kojem i mentori, učitelji, nastavnici i voditelji također sebe međusobno upoznaju i nadam se da ćemo mi ponovno imati još jedanput jednu takvu reviju u kojoj ćemo se moći svi skupa družiti i raditi jednu pravu proslavu dječjeg filmskog stvaralaštva. Ove godine možda je ta prednost ta da će konačno ti dječji filmovi moći pogledati svatko od doma, pa evo internet nam nudi te neke mogućnosti. Nadam se da ćete u ovih par sljedećih dana uživati tu na Malom Lošinju i da će vam se dopasti ti filmovi. Hvala vam puno. Vidimo se. Možda zadnji, ali ne i manje bitni su naši članovi ocjenjivačkog suda, koji će pomno i više ili manje strogo gledati vaše filmove i dodijeliti nagrade u ukupno 6 kategorija. To su: Savjetnica u uredu pravobraniteljice za djecu Maja Flego. Animatorica Petra Zlonoga. Te redateljica Čejan Černić-Čanak. S vama je i ove godine žiri djece iz osnovne škole Marije Martinolića. Mi ćemo biti oštri suci, možda čak i stroži od velikog stručnog žirija. Sada je krajnje vrijeme da se bacimo na onaj dio zbog kojega smo svi tu, vaše filmove, no preostaje nam još samo otvoriti reviju. To će učiniti naša koordinatorica revije Sanja Zanki-Pejić. Hvala vam. Dobro večer svima, prvenstveno dobro večer svima vama koji nas pratite online. S obzirom na sve poruke koje pristižu cijeli dan, moram priznati da je uzbuđenje na internetu jako veliko što se ovo događa ipak u ovako promijenjenim okolnostima i nadam se da ćemo uspjeti ovaj dašak Lošinja prenesti svima i u vašim domovima. Pikaju komarci, samo da znate, taj dio vam nećemo poslati. U svakom slučaju, ono što nekako uvijek volimo naglasiti, a to je sama činjenica da bez obzira i na naše stručne ocjenjivačke sudove i na ocjenjivački sud djece, velika nagrada svima vama je što su vam zapravo filmovi uopće i ušli u konkurenciju, ali i oni koji nisu,
što ste ih završili, zato što je film jedan timski rad, a i zapravo stvaranje ove revije je zaista timski rad, pa se zahvaljujem cijelom mojem timu koji je ovdje i koji se trudi da prenese ovo sve zapravo u svaki dio Hrvatske i vjerujem da ćete uživati u ova 4 prava filmska dana. Hvala puno Josipu Šaruli što nam je uopće bacio bubu u uho da ajmo mi malo vidjeti kako je to na Malom Lošinju i što nas je spojio sa divnom školom osnovne škole Marije Martinolića. Vjerujem da će iskra koja je krenula dalje i zapravo buktati. S obzirom na reakcije djece i na radionicama i sve, moram priznati da očekujemo iduće godine i vaše filmske uratke na velikom platnu. Uživajte svi u ova 4 dana, gledajte filmove i vidimo se sigurno nekada i uživo. Sam izbrisale, ali ću ja ovako brzinski. Još samo, večeras gledamo dugometražni film Moj brat lovi dinosaure. Vjerujem da ćete uživati u njemu, a svi oni koji nas prate online će uživati u prošlogodišnjim pobjedničkim filmovima sa 57. revije Hrvatskog filmskog stvaralaštva. Uživajte!